U 2020. godini neće doći do nikakvih drastičnih promjena u prometovanju oko povijesne jezgre za građane i osobne automobile, istaknuo je za Dubrovačku televiziju zamjenik pročelnika Upravnog odjela za promet i dodao kako grad na rješavanju gužvi radi. Mi već 3 mjeseca radimo na elaboratu, odnosno projektu uspostave zone naplate za gušenja koji je, moram reći, gotov. Sada se finiširaju samo troškovnici da bi se mogla raspisati javna nabava. Taj elaborat predviđa fazno uvođenje, ajmo reći, restrikcija i ograničenja u prometovanju. Dogodine se za građanstvo i osobne automobile ne bi ništa konkretno mijenjalo. Elaborat, to jest projekt koji Cvjetković spominje, tako je to pri kraju. Obzirom kako je prva faza koja kreće kroz nekoliko mjeseci prema najavama gradonačelnika podrazumijevala i postavljanje kamera na ilinoj glavici kojom bi se kontrolirali turistički autobusi, provjerili smo što je s tim. Kamera na ilinoj glavici nije postavljena još uvijek. Ne radi se samo o jednoj kameri, radi se o cca 5 kamera koje će pokrivati zonu, kontaktnu zonu grada Dubrovnika, odnosno područje od garaže na ilinoj glavici preko ulice 2. Dalmatinske brigade, samih pila i predjela Boninovo. Grad tako ostaje pri ukidanju mogućnosti plaćanja na licu mjesta za autobuse na pilama s ciljem, kako se ističe iz gradske uprave, povećanje efikasnosti i razine organizacije. S istim ciljem planirali su se i brojne druge mjere, poput toliko puta spomenute mjere ukidanja prometovanja preko Boninova prema pilama za sva vozila, osim onih hitnih službi, kao i navodno uvođenje isključivo taksi vozila na električni pogon u zoni oko povijesne jezgre. Na pitanja o ovim mjerama zamjenik pročelnika dao je isti odgovor. Naravno, razmišlja se, međutim ja u ovom trenutku ne mogu ništa konkretno potvrditi. Prvenstveno iz razloga što nismo vidjeli kako je primjena toga na terenu, a i nismo radili nekakve simulacije. Da sve to mora biti em u skladu sa strukom, em u skladu sa zakonom. Cvjetković je istaknuo i kako je ovaj elaborat jedinstven u Hrvatskoj, te kako je rađen po uzoru na gradove poput Milana, Stockholma te Valete, koji su mjerama poput onih koje Dubrovnik planira, svoje zagušenje prometa riješili.